naselju Vraneševci smo krenuli izgradnju novog mjesnog doma. Priča je već poznata, znači zadnje naselje u općini Čagljevica koje nije imalo adekvatni mjesni dom. I doduše imali su mjesni dom koji je bio preskup za renoviranje, nego smo odlučili ga srušiti, ukloniti i izgraditi od temelja novo. Radovi su prošle godine počeli sa izgradnjom i evo sad smo nazočni jer smo došli do faze do postavljanja ovih nosača, krovnih nosača. Hvala Bogu, lijepo je vrijeme, izvođači su tu, radovi napreduju, sve ide po planu dinamike što se tiče rokova izgradnje i tako dalje. Znači, ukupna vrijednost ovih radova je 376.735,96 eura. Bitno je napomenuti da je to projekt koji financira općina Čagljevica i da smo od programa održivog razvoja odobreno je isplata iz Fonda Ministarstva regionalnog razvoja od 60.000 eura. Sve ostalo je investicija općine Čagljevica.